Evo, dobar dan svima. Jel možemo? Može. Hoćemo otvoreni ovako ili ćemo imati pitanja, kako hoćete? Ili da ja krenem pa ćete... Možete i ja, možete i ovo. Sloboda govora. A prezentaciju ste dobili? Da. Okay. Onda ću ja kraću verziju, može? Okay. Evo, sve vas lijepo pozdravljam. Više manje sve jasno, dakle ono što ste već dijelom jučer na neki način objavili. Danas smo ovdje na vladi takvu odluku i usvojili. Ja ću samo uvodno reći ono što smatram da je bitno. Čisto dobimo jedan kontekst. Dakle, u protekli dva mandata, sada smo dakle na početku trećeg mandata, u ova protekla dva mandata smo riješili pitanje, odnosno područje i državnih službenika, namještenika i javnih službenika i pravosudnih dužnosnika i smatrali smo dakle da od 2014. godine kada osnovica za državne dužnosnike nije bila podizana, je vrijeme da je u područje državnih dužnosnika uredimo. Što više, ako gledamo osnovicu za državne dužnosnike, rekao sam 2014. nije dirana, dakle ona stoji na istom mjestu. Ona je čak u razdoblju od 1. siječnja 2009. pa do 1. siječnja 2015. godine smanjena za neki 28,2%. Isto tako, ono što smatram da je bitno naglasiti, kada govorimo o osnovici, dakle ona će iznositi 947,18 eura bruto, bit će dakle na razini one koja je određena za državne službenike i namještenike. Jučer je već bilo riječi o tome, ako gledamo, i mislim da je to bitan podatak koliko god je već bilo ponavljanje, ali čisto da se dobije jedan kontekst, da se dobije jedan širi okvir, dakle kumulativna stopa inflacije, ako gledamo 2016. uzimo je kao neku referentnu točku obzirom od početka mandata, dakle ove vlade kontinuitetu, pa do danas iznosi oko 29%. U tom razdoblju imamo rast i prosječne plaće od 70%, neto plaće od 77%, medijalne plaće od 71%, mirovine od 61% i ove minimalne plaće od 103%. I kažem, u tom cijelom razdoblju, dakle, osnovica državnih dužnosnika nije rasla. Na ovaj način napravili smo taj jedan međukorak, ono što je danas rekao i premijer u uvodnom dijelu, prije nego je počela sjednica po dnevnom redu. Do kraja ove godine u nadležnosti Ministarstva pravosuđa, uprave i digitalne transformacije da se to cjelokupno područje, kao što sam rekao uvodno kada govorimo o državnim dužnosnicima, u potpunosti uredi, dakle kroz izmjenu samog zakona o pravima i obvezama državnih dužnosnika. Evo, toliko kraća verzija od mene.